All right, now I know business has been a bit slow lately. Yes, it's no one's fault, okay? I'm not naming any names here, Moxie. Da li je netko uopće pomislio zašto gledam ovu seriju? Vjerojatno ne, jer mi je draga. Zato što je animacija dobra. A ja uvijek podržam dobru animaciju. Hellobo sezona 1 je završila i bio bi red da vam dam konkretne dojmove za cijelu sezonu i bez nekog pretjeranog odugovlačenja počnimo sa ovim čudom. When you want somebody gone and you don't want to wait too long, call the immediate murder professionals. Hand grenade or cyanide will make it look like suicide. The immediate murder professionals. Sa pilotom, da. Pilot, jer ipak je on sve otpočeo. Pilot nam je dao osnovno što trebamo znati o seriji, tko su glavni likovi, tko su njihove okupacije i kakva će biti radnja. Dobili smo sljedeće, skupina od 3 impa, jednog hellhounda koji su plaćeni u bojice i onima i posljednu ponudu ubijanje živih. Znam, zvuči ludo, ali objašnjenje je da Blitz, ovo je nečujno, dobio knjigu od jednog od velikih prinča pakla Stolasa koja omogućava da putuju u svijet živih i tako obavljaju taj svoj posao. Koji, ajmo reći, nema smisla, mislim, ako neko naruči osvetu nad nekom osobom koja ga je zeznula, zar ta osoba neće završiti u paklu? Ono, previše duboko uno razmišljam o YouTube seriji sa šašanim demonima koji psuju kokošijaši. Okej, to je bila čudna rečenica. I što više dodati, pilot je osnova za svaki serijal, tako da bi ga stavio na listu epizoda iz ove serije na 8. mjesto, jer ipak ima neke epizode koje su ga nadmašile. Homework, and we love our teacher too. Then when I throw out these fun questions, you should know just what to do. Okay. 2+6 is 8. Prva epizoda gdje dobivamo jednu avanturu naših impova. Jedna učiteljica ih unajmila da ubiju neku likušu koja je spala sa njezinim mužem. I još je poanta da Moxie ne može ubiti obitelj. Ako se uopće nađu u takvoj prilici, da to trebaju napraviti. Što je opet okej epizoda i stavljaju na 7. mjesto. Što je iznad pilota i još općenito izdanje od Paradise je puno smiješnije od originala. Tako da bi vam preporučio da tu verziju gledate od originala. U ovoj epizodi Stolas vodi svoju kćer Luna Park, a IMP ekipa su gorile. Mislim što reći, vrlo dobra epizoda jer tu je ipak Octavia, meni vrlo drag lik koji mi se sviđa. I još me posjeća na nekog, a da nije možda Lidija? A još negativac epizode, Robo Fizaroli, kojem još plus glas daje isti glumac koji glubi Bumira u Broadway musiclima. Ono, perfektna kombinacija i konkretno dirljivi trenuci su odlični u ovoj epizodi. Stvarno, ova epizoda vrijedna gledanja i završava na 3. mjestu jer ipak imamo neke epizode koje su je nadmašile. Bivša od Blitza je došla i ne podnose se nikako, pa onda se natječu u jednoj igri tko će više ljudi naskočiti, a tko će više ljudi ubiti. Također Luna upoznaje zgodnog dečka i dost drugih stvari i još jedna vrlo dobra epizoda, jedino možda pjesma nije baš meni sjela, no to je zato što ja ne podnosim autotune. Zato više preferiram Paradise izdanje. Epizod završava na 4. mjestu, mislim, cool epizoda, ali ne nadmašuje prethodnu dok sljedeća. Well, luckily for you, there's something we can do. We can help keep them alive, so you can watch them thrive. Ovo je dno. Čerub je užasna, dosadna epizoda gdje dojamo dojam kakav je raj, ali epizoda je bože dragi. Mislim, rekao sam dovoljno u svom videu za Paradise izdanje epizode. Doslovno sam veći dio epizode preskočio jer mene epizoda ubila doslovno. Tako da epizoda završava na 9. mjestu. Dno, čisto dno. Sweet victory with everything I do. Najbolja epizoda jer imam vrlo dobro negativca, mjesto radnje Paklini Texas i premisa vrlo dobra. Još razvoj likova za Blitza i Moxija, što više reći, epizoda koja je meni draga i zaslužuje ići ovdje.
Na prvo mjesto! No! What? How could this be? I've never tried acid shrooms or DMT. It's a bad trip. Oy, Gavalt! Of course, Blitz, this would be your fault. Ljudi u crnom su uhvatili Blitza i Moxija i Mili i Luna i trebaju spasiti. Mislim, dobra epizoda, ali od epizode mi je muka jer previše se okreće kamera i ona pjesma mi nije baš sjela. Malo je previše duga i jest da nešto govori u vezi Blitza, ali stvarno, malo predugo traje. Epizoda završava na 6. mjestu. Your demon host, Asmodeus, the embodiment of lust. Give me a thrust. E, ovo je već epizoda se stvari zakuhtavaju, gdje vidimo pravog Vizorolija, gdje Stolas i Blitz prekidaju i Asmodeus stvarno izgleda dobro i pjesma mu nije loša. Drugim riječima, epizoda koja mijenja seriju iz konjena. Jer ovo nije serija sa Sašajim demonima što psuju, ovo je ozbiljno. I vidi se da našim likovima nije lako, pogotovo Blitzu. Može se nešto otkrije u drugoj sezoni, što čekamo već dugo vremena. Uglavnom, epizoda je na drugo mjesto. Samo pjesma je dobra i Beelzebub. Ostalo je onak ništa posebno. Još bi kao epizod trebalo biti nastavak na prethodnu epizodu, ali ne izgleda tako. Jednostavno, ništa posebna epizoda. Samo neko cool novi link i pjesma. Ostalo, ide na 5. mjesto epizoda. I završne riječi. Sezona! Okej, ništa sad ono posebno, ali ovo definitivno ne bi nazvao najboljom serijom koju sam ikada vidio, to ipak stoji za onu koju iskreno volim. Ovo mi je samo okej zbog animacije i glasovne postave, dok se ostalo mi nije baš nešto drago. No hej, zabavan show, ako ne misliš o njemu nešto puno, i tako to treba biti. A vi koji sada gledate ovaj video, molim vas, ne dižite ovu seriju nebesa jer vjerujte mi ima i boljih serija od ove. Ali za ono što jest, jedna od boljih serija koju možete besplatno gledati na YouTube-u. I da jedino ako ste stariji od 18 godina. Inače, jao zbog vašeg mozga!